Priča ide da smo se ta Talijanova buža, još dok smo svi mi bili mladi, dakle unatrag mnogo godina, smo se tuda skupljali, istraživali, proučavali, odvaživali se ući unutra. Dakle, mi smo svi to znali da postoji. A onda kad smo se, kad se država konstituirala, kad su se lokalne vlasti konstituirale, onda smo se odlučili da to malo i materializiramo. Krenulo se od toga da se nad otvorom, da ga se inkorporira u muzej, da se nad otvorom sagradi ostatak muzeja. Kratka je to priča o antičkom vodovodu kojeg neki povjesničari nazivaju i rimskim. Izgrađen je u 1. stoljeću poslije Krista u doba Rimljana, pa ga otud lokalno stanovništvo popularno naziva Italijanova buža. U cijelosti je isklesan ljudskom rukom u živom kamenu, a služio je za napajanje mjesta pitkom vodom. Za potrebe keramičkih radionica, opskrbu brodova koji su navraćali u luku itd. Danas je on prije svega turistička atrakcija, dokaz o velikom civilizacijskom napretku starih Rimljana. No prije svega riječ je o spomeniku koji je gotovo savršeno očuvan nakon toliko godina. Vodovod je spektakularan, jedna iznimna atrakcija na cijeloj našoj obali, rekla bi šire stoga što je jedinstven. A što se tehničkog opisa tiče gabarita, dakle on je dug 1050 i nešto metara. Širok je u prosjeku 60 cm, znači na nekim mjestima je malo uži, na nekim mjestima je malo širi. Visok je od 160 pa čak do 2 metra, s time da u nekim dionicama se morate malo sagnuti i poguriti. Suh je, ali ima dio pri dnu koji je recimo do pasa u vodi. Rimljani gdje su išli, gdje je bilo veliko ljudstvo, eventualno i vojska, su radili vodoopskrbne sisteme. Drugčije nisu mogli. Međutim, ovaj naš se može i pogledati. Za ove druge samo znamo gdje su, recimo, znam da u Iraku ima jedan od 6 km, imaju u Grčkoj, moguće i u Italiji. Međutim, naš je jedinstven po tome što ga se može pogledati, što je otvoren javnosti. Ono što se sad vidi sa ulaza u našem muzeju je jedinstvena scena. Za druge se zna, drugi su registrirani, fotodokumentirani, ali ih se ne može posjetiti. U vodovodu se nalazi 9 odušnika, odnosno buža. Pomoću njih olakšana je gradnja, a u svima se nalaze isklesana udubljenja koja su kopačima služila kao stube za penjanje i spuštanje. Po zapisu jednog župnika, dijete je propalo kroz jedan od tih otvora, u doba kad je vodovod bio zaboravljen. Nastale su i priče o nekom blagu koje se nalazi duboko pod zemljom, ali ono nikada nije pronađeno. U moderno vrijeme vodovod je poslužio kao temelj za izgradnju gradskog muzeja. Danas se on prostire na ukupno 4 kata, od kojih je svaki namijenjen prikazu različitih sadržaja. Osim antičkog vodovoda, posjetitelji mogu vidjeti brojne morske artefakte. Podzemlje je tako posvećeno hidroarheološkim nalazima s otoka Paga, većinom iz Caske i Novalje. Za sad je naše jedinstveno skoro pa u svjetskim nivoima, u svjetskim okvirima. 5. je ili 6. ili tu negdje po veličini tako dobro sačuvanih drvenih sidara. Dakle, možda je od nekog drugog materijala bilo i većih, možda ne znam šta. Drveno, ovako dobro sačuvano je naše skoro najveće. Nađeno je u pličini Caske, dakle na cijelom arheološkom području ovdje 2 km od Novalje. Bilo je 2 godine na desalinizaciji, dakle na odslanjivanju. I sad smo ga ovdje instalirali, uskoro ćemo ga i zaštititi na neki način da ga onak malo rekviriramo u jedan stakleni okvir. Smjestili smo ga, tako smo nekako zamislili, u najsličnije prirodni okoliš, dakle uzarinuli smo ga u pjesak i postavili neke druge dijelove koji su također vezani za sidra. Prvi je kat namijenjen izložbama, a sam vrh je replika jednog starog novaljskog kućanstva. Svega se našlo tu, od rekonstrukcije cijelih soba do nekih sitnih detalja, koji će prosječnom gostu biti itekako zanimljivi. Bilo zbog makar trenutačnog sklanjanja od velikih vrućina ili pak samo znatiželje, rimski vodovod u Novaljskom gradskom muzeju trebao bi biti obavezna destinacija za sve posjetioce ovog područja.